Poštovani gledatelji, lijep vam pozdrav na početku novog izdanja emisije Vukovarski mozaik. U idućim minutama svakako ostanite s nama. Građani Vukovara pridržavaju se svih propisanih mjera Nacionalnog stožera civilne zaštite. Upravo zahvaljujući disciplini ljudi, broj oboljelih od koronavirusa u ovome je gradu minimalan. Kao u cijeloj zemlji, u Vukovaru je s početkom ovoga tjedna uveden javni gradski prijevoz, a s radom su također započeli i muzeji, knjižnice i trgovine koje nisu u sastavu trgovačkih centara. U nedjelju 3. svibnja grad Vukovar slavi svoj dan i nebeske zaštitnike Svetih Filipa i Jakova. Ususret obilježavanju koje će ove godine biti drugačije u odnosu na protekle zbog epidemije koronavirusa, bit će u nazočnosti tek nekolicine onih koji su na čelu grada. Dan grada Vukovara bit će obilježen polaganjem vijenaca i paljenjem svijeća na memorijalnom groblju žrtava iz Domovinskog rata, a bit će upriličeno i misno slavlje u crkvi Svetih Filipa i Jakova. O aktualnostima u gradu na Dunavu razgovarali smo sa zamjenikom vukovarskog gradonačelnika Marijanom Pavličekom, koji je ujedno i načelnik stožera civilne zaštite grada Vukovara. Gospodine Pavliček, dobar dan i dobrodošli u emisiju Vukovarski mozaik. Dobar dan, lijep pozdrav vama i svim vašim gledateljima. Mnogo je tema o kojima bi mogli razgovarati, ali dvije su zasigurno vrlo važne. Prva o kojoj ćemo govoriti, evo, trenutno stanje vezano za koronavirus evo, u gradu u Vukovaru, ali svakako i idemo u susret danu grada i blagdanu zaštitnika Svetih Filipa i Jakova, pa ćemo evo nešto i o tome. Za početak, dobra epidemiološka situacija na istoku Hrvatske u Vukovarsko-srijemskoj županiji. Kakva je situacija evo u gradu Vukovaru, budući da ste načelnik stožera civilne zaštite grada Vukovara? Pa je, kao što ste rekli, i u gradu Vukovara je situacija što se tiče epidemije koronavirusa i više nego dobra. I ovim putem moram se zahvaliti i čestitati svim našim građanima na samodisciplini, na poštivanju mjera nacionalnog stožera. I mislim da je upravo i to rezultat, ta disciplina naših sugrađana, da imamo jako mali broj oboljelih. Znači, do sada smo imali 3 slučaja zaražena koronavirusom. Radilo se o jednom sugrađanu koji je došao iz inozemstva, koji je u međuvremenu i ozdravio, je prva osoba na području grada Vukovara. Imamo još jedan mlađi bračni par, te također očekujemo da će oni kroz sljedećih nekoliko dana biti negativni, znači prilikom testiranja. Jako je bitno da nam broj sugrađana u samoizolaciji konstantno opada, tako da smo do prije nekih 3 tjedna imali preko 300 sugrađana koji su bili u samoizolaciji. Danas je to već ispod 100, od toga još 30 stranih državljana, tako da možemo biti zadovoljni i mislim da ćemo vrlo brzo biti grad koji će biti evo korona free, kako bih rekao, i na taj način se što prije vratiti u neki normalni život kakvi smo ga znali prije ove epidemije. Stožer civilne zaštite za to tijelo, nazovimo to tako, čuli smo i ranije, ali rijetko kada smo imali prilike na sreću evo gledati i vidjeti njihov rad. Tko sve čini stožer civilne zaštite u gradu Vukovaru? Što se tiče grada Vukovara, stožer civilne zaštite, znači tu su predstavnici znači grada, zatim su tu predstavnici vatrogasa, predstavnici Ministarstva unutarnjih poslova, znači centra 112, predstavnici policijske postaje Vukovar, predstavnici gradskih tvrtki, vodovoda, komunalca, Tehnostana, tu su predstavnici Crvenog križa, predstavnici HGSS-a, znači sve one službe, predstavnici Doma zdravlja koje znači u nekim vanrednim okolnostima moraju biti u pripravnosti i biti na prvoj crti i mislim da stožer stvarno dobro obavlja svoj posao. Puno stvari se odradilo onako bez neke velike medijske pompe. Građani su na vrijeme bili obaviješteni o svim mjerama i ono što je najbitnije, se pridržavali istih. Ja moram evo ovim putem prvenstveno evo se zahvaliti volonterima Crvenog križa grada Vukovara, znači koji obilaze 100 starih i nemoćnih sugrađana, obavljaju kupovinu u njihovo ime, odlaze po lijekove u njihovo ime, znači na taj način evo naši stariji sugrađani nisu izloženi nekom socijalnom kontaktu, a znamo da su oni najkritičnija skupina što se tiče ove epidemije. Tako da mislim da evo sve službe u samom stožeru rade
prilično dobar posao. Na dnevnoj razini se čujemo. Sjednice se sad u zadnje vrijeme održavaju elektronskim putem, prvenstveno da bi se zaštitili i držali mjera nacionalnog stožera što se tiče socijalnog distanciranja. Ali ono što je najbitnije, odluke su pravovaljane, donose se dobro i dobro se provode. To je ono najbitnije. Moram reći evo da imamo jako malo kršenja mjera samoizolacije i to pokazuje da su građani naši svjesni situacije u kojoj se nalazimo i da sami možemo doprinijeti boljoj epidemiološkoj slici u svom gradu. Unatoč evo i ovom toplom vremenu moram evo još jednom pohvaliti sve sugrađane, se stvarno jako velik dio njih drži svih onih propisanih mjera. I naravno, evo, ja vjerujem da ćemo kroz koji tjedan se ipak vratiti ukoliko toliku normalu. Često se može čuti među građanima kako kažu da Slavonci jesu distancirani, budući da su oni 90. godina imali Domovinski rat, pa znaju zapravo što je i kako je bilo i da su se zapravo odnosili jako dobro u ovoj situaciji. Možda čak kažu, evo, kaže šira nekakva javnost, da su bili jako dobro što organizirani, a što opet građanstvo kao takvo je zaista slušalo mjere što nacionalnog stožera, što stožera civilne zaštite jedinica lokalnih samouprava. Pa je, moguće da je to i nažalost to iskustvo koje smo imali u Domovinskom ratu. Negdje sam to pročitao, kada su naši sugrađani 91. godine mogli 3 mjeseca biti u podrumima, malo težoj samoizolaciji, pa možemo i mi to izdržati u ovom mirnodopskom razdoblju. I mislim da se dobar dio ljudi toga drži. I evo, Vukovar kao sjedište županije gdje ima jako puno dolazaka ljudi na posao iz drugih gradova, službi, evo, uspio ipak zadržati taj minimalni broj zaraženih i stvarno evo, možemo biti zadovoljni. Što nije bilo dobro u komunikaciji? Možda postoji li nešto u stožeru civilne zaštite na čemu treba možda bolje poraditi? Pa mislim da nekih većih greška u komunikaciji nije bilo. Svi su se mi uhodavali u početku ove epidemije. Puno je bilo prvenstveno upitnika između lokalnih stožera i nacionalnog stožera, znači gdje je bilo dosta oprečnih informacija koje su bile poslane prema lokalnim stožerima i odluke, pa smo često imali situaciju da imamo upite naših građana sa terena, a s druge strane dobivali smo oprečne informacije od nacionalnog stožera. Međutim, evo i to se sad ustalilo i ono što je jako bitno, evo lokalni stožeri su, evo pa moram tu i pohvaliti Stožer civilne zaštite grada Vukovara, u više navrata sugerirali nacionalnom stožeru za neke mjere koje smatram da nisu bile potrebne i koje smo zahtijevali se što prije ukinu, kao što je recimo mjera jedno vrijeme što je bila zabrana odlaska u ribolov i slično. Znači, što smo evo dobrim dijelom uspjeli progurati na temelju naše inicijative. Znači, niz evo stvari za koje smatramo na terenu da ne funkcioniraju dobro, mi smo davali primjedbe i dio tih primjedbi je nacionalni stožer ipak uvažio. Naravno, grešaka uvijek bilo. Ipak i ta komunikacija sa u zadnje vrijeme bolja nego što je bila u početku. Što poručiti svojim građanima, sugrađanima? I dalje se svakako treba pridržavati mjera nacionalnog stožera koje su još uvijek na snazi. Ne znamo do kada će biti. Pa je, kao što svi znamo, taj plan popuštanja mjera će biti u nekoliko faza i nadamo se da ne moramo doći ponovo do nekih većih restrikcija. Stoga evo očekujemo da se svi pridržavamo toga unatoč ovom ljepšem vremenu. Nažalost, bojim se da ćemo se morati nositi s ovim virusom dok god ne budemo našli cjepivo i da neki način tog socijalnog distanciranja i nekih mjera opreza će se morati kroz sljedećih nekoliko mjeseci zadržati, ali da oni budu u što manjem obujmu. Znači, to je ono najbitnije od svega toga. Ja vjerujem evo da znam da nije to lagano i da je već ovo traje dosta dugo. Znači, nitko od nas nije imun, svi imamo potrebu se viđati s ljudima, s prijateljima, s rodbinom, ali bitno je ipak ljudsko zdravlje i kroz te mjere popuštanja vjerujem da ćemo koliko toliko se ipak vratiti u normalu. Pa evo i ovim putem evo pozivam naše sugrađane i proslava i 1. svibnja koji se tradicionalno i u Vukovaru pa i u drugim gradovima održava na otvorenom, nažalost nije moguća, da to roštiljanje ostave za svoje, znači obiteljsko druženje, za svoje dvorište, znači jer ipak treba pripaziti i treba se držati one mjere, znači da ne smije više biti od 5 ljudi u jednoj grupi i na taj način evo doprinijeti ovoj već i ovako dobroj epidemiološkoj slici. Upravo u kontekstu socijalnog distanciranja, poštivanja mjera evo opreza i zaštite nacionalnog stožera Republike Hrvatske, Dan grada Vukovara je u nedjelju 3. svibnja. Kako će se to obilježiti ove godine? Sigurno kao nikada do sada. Je, da, bit će ovo specifičan dan grada Vukovara.
jedan virtualni elektronski dan grada. Nastojati ga proslaviti koliko god možemo, unatoč tome što neće naravno biti svih onih događanja koja su se trebala dogoditi ove godine, znači tri velika koncerta, Svi zajedno Hrvatsko naj, niz drugih manifestacija, dolazak gradova prijatelja, svečana sjednica gradskog vijeća, uručivanje nagrada laureatima, od plaketa, medalja, pa evo do počasti građana grada Vukovara. Nažalost, do toga neće doći, ali nastojat ćemo ipak ono što možemo obilježiti na jedan dostojanstven način. Odlazak evo na groblje branitelja, zahvaliti svim onima koji su doprinijeli stvaranju Hrvatske države, koji nikad ne smiju biti zaboravljeni, pa ni u ovoj situaciji. Bit će evo dozvoljene svete mise, vjerujem da ćemo to dostojanstveno proslaviti. I naravno se nadam da ćemo sljedeći dan branitelja, sljedeći dan grada Vukovara proslaviti kao i do sada, znači na jedan veličanstven i dostojan način kako i priliči gradu heroju. Znači samo isključivo polaganje vijenaca, možemo tako reći, će biti u nedjelju 3. svibnja. Da, to i sveta misa, bit će neko nešto programa evo, po medijskim kućama, uključujući i vaše. Ali evo, moramo se pridržavati ovih mjera i ja vjerujem da ćemo to sve nadoknaditi kada se vrati normalnije vrijeme. Uz obilježavanje ili ne, uvijek u gradu Vukovaru treba istaknuti sve ono dobro što je učinjeno, pa čak i ono što možda nije dobro, što se uvijek može bolje. Što bi istaknuli evo unazad godinu dana, od dana grada do dana grada, što se u gradu Vukovaru evo značajnije učinilo? Pa evo, mi smo uspjeli konstantno, kako smo već godinama ulagali izuzetno velike iznose iz gradskog proračuna i proračuna Fonda za obnovu i razvoj grada Vukovara u poticajna sredstva obrtnicima, poljoprivrednicima. Uspjeli smo podići broj uposlenih u gradu Vukovar. To je ono najbitnije. Znači, mi smo krajem 2019. godine prešli brojku od 10.000 uposlenih. Znači, ta brojka nije bila više od 10 godina u gradu Vukovar. Znači, sa brojem nezaposlenosti uvijek možemo manipulirati zbog odlaska ljudi i tako dalje, starije populacije. Međutim, broj uposlenih je ono mjerilo. I mislim da smo mi to uspjeli. Znači, nama je broj uposlenih porastao za njih 5-6 godina gotovo za 1.000 više nego što je to bio slučaj prije. I to pokazuje da su one naše mjere ipak pokazale rezultata. Sad je najbitnije da taj broj koliko toliko nastojimo zadržati unatoč ovoj krizi. Stoga smo i jesmo na zadnjoj sjednici gradskog vijeća donijeli određen set mjera kako bi pomogli gospodarstvenicima. Znači, ne da im odgodimo recimo komunalnu naknadu, nego da ih oslobodimo komunalne naknade. Još jedan set mjera će biti sigurno u sljedeća 2-3 mjeseca donesen. Uz određene mjere koje uvijek imamo za poljoprivrednike i obrtnike, nastojat ćemo evo zadržati postojeće stanje koliko je gotovo moguće. Znači, sad je ono najbitnije da tu radnu aktivnost, taj broj uposlenih zadržimo, jer najgore će doći ako dođe do nekog masovnog otpuštanja. Znači, to je ono prioritet sad gradske uprave i naravno uz sve to moram napomenuti da je grad uvijek bio veliko gradilište, da se na stotine milijuna kuna ulagalo u komunalnu infrastrukturu na području grada Vukovara iz godine u godinu i u tom segmentu nastojat ćemo koliko toliko zadržati taj tempo. Znači, već iz ovih dana evo odjeli su dobili određene naloge što se tiče izgradnje i sanacije određenih cesta, nogostupa i tako dalje, jer na taj način pomažemo naravno i gradskim tvrtkama da zadrže broj uposlenih, jer ne smiju gospodarske aktivnosti stati. Znači, ja vjerujem da ćemo ono što smo i obećali prethodnih godina, da ćemo prvenstveno evo u određene prigradske gradske četvrti kao što su Sajmište, koje su komunalno bile na najnižoj razini, ove godine uložiti značajnija financijska sredstva. Moram evo tu spomenuti da je u planu sanacija ulice Bogdanovačke uz prvi krak SR Njemačke, uz nogostupe, znači to su vrlo prometne ceste koje će promijeniti vizuru tog dijela grada. Naravno, tu su i radovi ovdje iza nas na obalo utvrdi Vuke, tu su i radovi prema Dici gdje se radi nova šetnica. Očekujemo da će i svi oni projekti intervencijskog plana grada Vukovara, znači prvenstveno tu mislimo znači na izgradnju, to je sanaciju radničkog doma i prenamjenu u novo veleučilište u Borovu naselju, da će oni krenuti, znači da neće biti stopirani i nemamo nikakve najave da bi moglo doći do nekog stopiranja europskih projekata. Znači, ipak tu gospodarsku aktivnost zadržati koliko je god moguće. I ono što je jako bitno što želim napomenuti, znači sva ona socijalna kategorija koje je do sada grad imao će se zadržati. Znači, evo, vratio se ponovno i gradski prijevoz. Jest da to nije onaj obujam linija koji bude inače, to je nekih 30% od one brojke koje smo imali, ali ono što je najbitnije i dalje, svi umirovljenici koji imaju
pravo dobiti besplatnu kartu i koji su podigli besplatnu kartu u prvom i drugom mjesecu ne moraju ići po istu, nego će automatizmom im biti priznata i mogu se slobodno znači koristiti gradskim prijevozom. Naravno da paze u sve one mjere socijalnog distanciranja, naravno da ćemo zadržati i sve one mjere za poticanje obitelji sa troje više djece, naravno da ćemo zadržati mjere stipendiranja naših studenata, znači sve one socijalne ali i demografske mjere grad Vukovar će zadržati bez obzira na situaciju sa trenutnom krizom, financijsku situaciju koja će možda tek doći do izražaja više tijekom mjeseca rujna i listopada, znači kada će biti vjerojatno i vrlo slaba turistička sezona i će se odraziti na državni proračun, naravno automatizom i na proračun jedinica lokalne samouprave. Znači nastojat ćemo evo kroz dosadašnje aktivnosti zadržati ono što je najbitnije, ovaj broj uposlenih na području grada Vukovara. To neće biti lako, ali ako bude do nekog otpuštenja radnika, to bude stvarno u nekom minimalnoj brojci. Niz je velikih infrastrukturnih projekata, ali jedan vrlo zanimljiv, vrlo poseban, ne samo za grad Vukovar, nego i za cijelu Hrvatsku, je evo simbol hrvatskog zajedništva, vukovarski vodotoranj, koji je i dalje sav u cijelosti, evo u skelama. Kada možemo očekivati njegov završetak? Radovi su u tijeku i ja očekujem da tijekom evo, ljetnih mjeseci, znači do mjeseca rujna će svi radovi na vodotornju biti završeni. Da nije bilo, evo, ovoga, opet se vraćam na ovaj virus koji je puno toga poremetio, pa tako naravno i možda i otvorenje samog vodotornja. Ja vjerujem da ćemo, znači, tijekom ove godine, znači, pa čak ja vjerujem i prije dana svečana žrtvu Vukovara, svečano otvoriti, znači, vukovarski vodotornj, uz nadu da ćemo se vratiti u neku normalu, da će on imati na desetke i na 100.000 posjetitelja na državnoj razini, što je bio neki plan sukladno svim nekim pokazateljima koji su do sada bili aktualni, znači ne samo u gradu Vukovaru, nego općenito znači na području Republike Hrvatske. Tako da taj projekt definitivno ide ka svom završetku i on će biti na ponos znači svim našim sugrađanima, ali ono što je najbitnije, svi oni koji budu dolazili u grad Vukovar imat će što vidjeti u gradu Vukovaru i ja vjerujem da će uz taj vodotoran biti niz popratnih sadržaja koje naravno vuku ugostiteljskih objekata i tako dalje i na taj način evo, ponuditi našim hodočasnicima, turistima stvarno neku novu razinu turističke ponude koja do sada evo, nije bila poznata na području Istočne Slavonije. Evo i na kraju našeg razgovora, evo vaša nekakva poruka, čestitka svojim sugrađanima. Pa evo, želim ovim putem evo, svim našim sugrađanima čestitati Dan grada Vukovara, nebeske zaštitnike svetih Filipa Jakova. I ja vjerujem evo, da ćemo i uz njihovu pomoć ovu korona krizu što brže prebroditi, vratiti se nekom normalnom načinu života. A isto tako još jedan put se zahvalim svima vama što ste disciplinirani bili. Ostanimo tako i u sljedećih nekoliko tjedana i tada ćemo se prije vratiti u neku normalu. A mi evo kao gradska vlast ćemo nastojati da što manje svi segmenti društva u istu krizu osjete. Najbitnije je da se gospodarske aktivnosti nastave ukoliko toliko normalnom okviru da bi broj uposlenih na području grada Vukovara ostao na onoj razini na kojoj smo evo krvavo došli u zadnjih evo 6-7 godina stvarno rada i odricanja i pravog znači investiranja u prave stvari i da se ne moramo vraćati daleko unazad. Evo, da ćemo sve od sebe da grad Vukovar bude ono što je bio do sada, to je grad ugodnog življenja. Gospodine Pavliček, hvala na ovome razgovoru za našu emisiju. Hvala vam. U studenom prošle godine uz Dunavsku šetnicu u Vukovaru zasađen je drvored od 120 stabala japanskih trešnji. Iako će proći još puno godina dok ova stabla, poznata po ljepoti kratkotrajne cvatnje, dosegnu svoju punu veličinu, prvi cvjetovi ovoga proljeća već se naziru. Radove kojima oko japanskih trešanja brigu vodi vukovarski komunalac obišao je vukovarski gradonačelnik Ivan Penava sa suradnicima. Nakon dvije godine pripreme i planiranja, projekt sadnje japanskih trešanja na Dunavskoj šetnici realiziran je u studenome 2019. godine i to zajedničkom sadnjom u kojoj su sudjelovali brojni građani, polaznici vrtića, škole, udruge, sportski klubovi, kulturno-umjetnička društva i drugi.
ovako Dunavska šetnica izgleda danas. Proljeće je vrijeme cvatnje japanskih trešnji, a premda će proći još puno godina dok ova stabla, poznata upravo po ljepoti cvatnje, dosegnu svoju punu veličinu, prvi cvjetovi već se naziru. Japanska trešnja je jedna od najljepših listopadnih stabala. Znači, njen najljepši period je njen cvijet koji se na tom stablu se pojavljuje cvijet u proljeće. I znači, to je negdje krajem četvrtog i odnosno traje dva tjedna sama cvatnja toga cvijeta. Nakon toga se pojavljuju listovi. Japanska trešnja je stablo koje nije toliko zahtjevno ni za održavanje, odnosno za samo uzgoj. Radove na održavanju drvoreda japanskih trešnji obavlja vukovarski komunalac. Otporna je na niske temperature i gradske uvjete, a što se tiče održavanja potrebno je zalijevanje, dok je orezivanje minimalno. A ovako će Dunavska šetnica izgledati kada japanske trešnje dosegnu svoju punu veličinu i ljepotu. Šetnica uz Dunav, omiljeno mjesto opuštanja i rekreacije Vukovaraca, već sada je uz drvored japanskih trešnji postala ljepša, no za nekoliko godina ovo će biti prava atrakcija. Uvjeren je u to vukovarski gradonačelnik koji je obišao radove na održavanju drvoreda. S tim smo htjeli postići zapravo, naravno, estetski jedan ugođaj, dojam u gradu Vukovaru, ali jednu dodatnu turističku atrakciju za grad Vukovar, koja će, siguran sam, zapravo dobiti svoju puni smisao kroz koju godinu kad ove mladice drveta japanske trešnje zapravo stasaju, kad se razgranaju, kad razviju krošnje, onda će to doista biti jedan prekrasan ambijent u kojem će moći uživati svi Vukovarci, ali i posjetitelji grada Vukovara. U Japanu, zemlji porijekla ovog prekrasnog drveta, upravo je u tijeku tradicionalni japanski običaj. Oni ga zovu hanami, koji u prijevodu doslovno znači promatranje cvijeća. Uživanje u ljepoti kratkotrajnog cvata trešanja stoljetna je tradicija koja ima važno mjesto u životu Japanaca. No cijela filozofija ima dublji smisao. Koja upravo na primjeru cvata drveta trešnje, čiji zapravo cvat traje samo 2 do 3 tjedna i kroz taj način zapravo oni slave prvo rađanje, prije svega ljepotu života i njegovu prolaznost. I doista kroz ta 2-3 tjedna, znači, diljem Japana se ljudi okupljaju, promatraju cvijet kako se razvija i naravno kroz malo dublje filozofske misli provlače tu jednu i filozofiju ljudskog života. A filozofija Vukovarske gradske uprave išla je u smjeru buduće turističke ponude grada. Vukovar se sada pridružio brojnim gradovima u svijetu koji imaju namjenski i planski zasađene drvorede i parkove s japanskim trešnjama. Je onda jednako tako diljem svijeta održavaju razne festivale i to nam je otprilike nekakav plan za godine koje su pred nama da tako nešto napravimo i u Vukovaru. Na potezu od Luke Vukovar pa sve do rijeke Vuke posađeno je ukupno 500 mladica japanskih trešnji, a na samoj šetnici drvored čini 120 stabala. Prosjek visine je 8 metara, a krošnja je 5 metara. I za puni uzgoj, odnosno za njegovu najveću visinu, odnosno njegov najljepši rast, potrebno je 25 do 30 godina. A o njima će, kao i o cijeloj hortikulturi i uređenju krajolika grada Vukovara, koji je prije rata bio poznat po svojim perivojima, u budućem vremenu brinuti upravo Marija Tomašić, koja se iz Opatije vratila u Vukovar. U gradskoj upravi radi na mjestu savjetnice za uređenje javnih zelenih površina, u čemu ima veliko iskustvo. Trebalo bi vratiti onaj sjaj kako je nekad izgledao, a u biti trebalo bi još više ulagati i gledati da Vukovar ide još više napred. Jer Vukovar je grad velikih mogućnosti. Jer ja Vukovar gledam jednim drugim očima. Ja sam u Opatiji, u parkovima radila 25 godina.
Opatija je nešto sasvim drugo. Ali Vukovar isto ima velike mogućnosti i šteta bi bilo to propustiti. Valja istaknuti da je tijekom Domovinskog rata između svih ostalih zločina, nažalost, došlo i do ogromne devastacije i zelenila hortikulture u gradu Vukovaru, koju će trebati godinama zapravo oporavljati, a to ipak nije posao za nekog laika i za amatere, ipak zato je potreban puno ozbiljniji pristup i stoga se nadam, evo, i siguran sam da ćemo sa gospođom Marijom i komunalnim odjelom u sklopu kojega ona radi osigurati ponovno one prekrasne perivoje, drvorede, parkove po kojima je Vukovar bio poznati ranije. Stoga su nove akcije sadnje mladica u planu i ove godine, a kada drveća dosegnu svoje pune veličine, ne sumnjamo da će Vukovar ponovno postati poznat po svojim raskošnim parkovima i perivojima. Ovoga puta bit će još i ljepši, jer malo toga se u prirodi može mjeriti s ljepotom cvijeta japanske trešnje. Cijenjeni gledatelji, hvala što ste i ovo izdanje emisije bili s nama. Sve čestitke Vukovarkama i Vukovarcima. Sretan vam dan grada. Uz poziv da i dalje ostanete uz naš program. S vama smo i za tjedan dana kada ćemo donijeti nove aktualnosti iz grada na Dunavu. Do tada, doviđenja.